Od 40 predloženih 28 projekata zaštite i obnove materijalne nepokretne kulturne baštine dobilo je zeleno svjetlo Ministarstva kulture. Najveći od zahvata ove će godine biti na kući obitelji Brlić na Korzu, a odnosit će se na obnovu pročelja. Za koji je gradu ugovor stigao na 400.000 kuna kroz trogodišnji program za ovu godinu. Evo vidim da je ukupni ugovor oko 500 i nešto tisuća kuna. Procjena je da možda u jednoj godini neće to sve biti ni moguće odraditi, tako da se nadamo da će upravo sredstva koje je ministarstvo na tu poziciju izdvojilo biti utrošena u ovoj godini, a da grad možda neće morati sudjelovati sa većim sredstvima. U trogodišnji plan financiranja ušla i obnova Franjevačkog samostana u Slavonskom Brodu. Ona je kandidirana kroz obnovu oslika i unutrašnjosti oratorija. Ove godine planirano sa 200.000 kuna. Najvjerojatnije će to biti restauracija glavnog portala crkve Svetog Trojstva, znači radovi u oratoriju i vjerojatno dovršetak uređenja kapele, jer je to našim Franjevcima jako bitno, tu se okupljaju i građani i laici. U Slavonsko-Brodski na popisu za restauraciju je i Cernički samostan s odobrenih 50.000 kuna ministarstva. Radit će se na još nekoliko sakralnih objekata. Imamo obnovu crkve u Bebrini, u Orijovcu, u Sibinju. Onda je jedina novina, u principu jedini novi program, je obnova crkve u Grgurevićima. Ministarstvo će ulagati i u objekte profane arhitekture poput srednjovjekovnog grada Gračanica, spomen galerije Ivana Meštrovića ili u tvrđavi Stara Gradiška. Kada je Slavonsko-Brodska tvrđava u pitanju, i dalje nedostaje dokumentacija po kojoj bi se obnova nastavila, a prostor dobio prenamjenu. Što se tiče dokumentacije koju treba napraviti i bez koje grad ne može ići u daljnje aktivnosti uređenja prostora tvrđave, prošle godine smo napravili snimak sjeverozapadnog dijela kavalira, znači produžetak nakon galerije umjetnina, odnosno galerije Branka Ružića. Ove godine bi trebalo, ministarstvo je dodijelilo također sredstva od 50.000 kuna, snimiti još jedan segment tvrđave, jer to je preduvjet, detaljni snimak postojećeg stanja, da bi se bilo koja prenamjena mogla dogoditi. Osim projekata koji su već u sustavu sufinanciranja ministarstva, postoji još niz lokacija u Slavonskom Brodu koje još čekaju kandidaturu i plan sanacije. Palača Horvat i spomen dom Tadijanovića, unutrašnjost je uređena, a pročelje i atri u stvari nisu završeni, tako da ćemo potaknuti grad da ove godine kandidira Palaču Horvat eventualno za radove, izradu dokumentacije, pa da bi se onda u idućim godinama krenulo sa uređenjem. Na radost mnogih u plan sanacije konačno je ušla i rodna kuća Đure Đakovića, za koje je Ministarstvo kulture izdvojilo 25.000 kuna.